Hvala vam svima. Rijeke pravde su krenule i 17.4. dolaze u Hrvatsku. Nakon 17.4. Hrvatska će biti bolja. S jedne strane slobodna od korupcije, a s druge strane država koja će imati vladu koja će se prije svega brinuti o potrebama građana. O njihovom dostojanstvu, o njihovim plaćama, o njihovim mirovinama, o njihovim vrtićima, o zdravstvu, o obrazovanju. Državu koja će tu biti zbog građana, a ne zbog sebe. Državu koja neće krasti. Državu koja neće zloupotrebljavati nesreću drugih, kao što se to dogodilo primjerice sa krađom iz Fonda za solidarnost, što smo gledali od strane HDZ-a. Hrvatska nakon 17.4. neće biti ista. A zato smo tu mi. Ova koalicija, ovi ljudi koji stoje pred vama. Rijeke pravde dolaze i nakon njihovog dolaska ništa u Hrvatskoj više neće biti isto. Hvala vam. Ivice, izvolite.